Evo ga naš sljedeći tandemska kač je... Dino. Dino! I Dino, kako se sjećaš? Super. Strah, trema? Ne. Ništa? Da vidimo ruke. Gotov je. S koje visine skačemo, Dino? 3000 metara. Odlično. Za smjeru možemo visiti. Ništa, uživaj. Sjeti se mahnut gore u kameru. I vidimo se, gore uskoro. Može. Stani. Krećemo! Drži. I krenuli smo! Evo ga, Dino je preživio, čestitam Dino, super si to odradio, kak je bilo? Zakon, ha? Opet. Zakon, skačemo opet? Danas ne, nemam keša. I zadnji komentar na tvoj skok? Svaka čast, Deško. Svaka čast, vidimo se gore. Evo ga, Dino je preživio, čestitam Dino i diplomirao prije svega, super si to odradio i ništa. Vidimo se gore opet, ne? To je to.